Aj me moja starosti, na što me si dovela, da sam po svijetu tučen za tezvijanijem sinom, za haramijom, da iz morske pučine izvadim zlato, da izjame bezadna izme mimanje. Peti sud dukata da djete tu ruke, vuku, da u pohranu meso. Jo, voljelo bi mi da 24 konje na dan, na svakunu svoga za erolki sam učinio. Bog me biti gospodar, voljao konji svakunu svoga. Jedno bi se donio doma, ako bi ga hranio i kako i mene. Ja u sebe mene u koji me tišat pođok iz grada, mokšino. Jesam ti rekao, ne davaj mi fastidio. Ne pristaj mi tuzi. Ti se pjenico ruglaš mnome. Tebi sam pjen, a tvoj tomorac najbolje zna kako stoji moj trbu. Pa nijesam ti danas kad dao pol kutla vina popiti. Jesi, sita me si napojio. Ovo, opet sam izgleda, nijesam se usluo. Nijesam imao čist tvoju hranu. Nađi ti ono što se iz dvoreške zemlje donose kamilijun te, kako ih zovu. Pol kutla mi je vina dao. Ja, osim je meni, ja.